Prognoze je uvijek teško davati, pogotovo danas u uvjetima kada je neizvjesnost zbog svjetskog tržišta i geopolitičkih odnosa tako velika. Ali ja bih rekao da ne treba očekivati onako visoke prinose, odnosno rast cijena kakav je bio u proteklih nekoliko godina. Međutim, isto tako za sada ne vidimo osnove za nekakve bitne promjene u smjeru pada, stagnacije ili tako dalje, zbog toga što makroekonomska slika Hrvatske još uvijek izgleda dobro i u narednih 2 godine očekuju se, ovisno o prognozama, negdje stope rasta između 2 i 2,5%. Mi smo imali nekoliko pokušaja da se recimo uz subvencije kredita, niže kamatne stope za određene kategorije građana olakša priuštivost. Međutim, zapravo se polučio kontraefekt u smislu da je to dodatno ubrzalo rast cijena. Pa onda oni koji nisu imali pristup subvencijama zapravo na neki način su platili, ajmo reći, trošak tih subvencija. Glavno ograničenje je na strani ponude. Dakle, treba povećavati izgradnju i ponudu nekretnina. A tu imamo cijeli sklop problema. Od kvalitete prostornih planova, integralnog prostornog planiranja u gradskim aglomeracijama, Zagreb, Split, Rijeka, infrastrukturno povezivanje daljih centara, gradnja u vis. Dakle, cijeli niz mjera na strani ponude je po meni ključan da se kroz povećanje ponude poveća i kvaliteta i priuštivost nekretnina.